Među životinskim fosilima rasutim na obalnoj zaravni blizu mjesta Boxgrove pronađeni su dijelovi oglodane ljudske nožne kosti. Dr. Mark Roberts, ravnatelj iskopavanja, klasificirao je to otkriće kao Homo Heidelberg. Pored mnoštva arheoloških predmeta i smrskanih kostiju, ono što smo ovdje našli su samo dva dijela ljudskih kostiju i ostatke dviju jedinki. Prvo smo našli kost ljudske noge u mulju, vuk je izglodao obje te kosti, tako da su one vjerojatno ovamo dospjele s nekog drugog mjesta. Potom smo tijekom iskopavanja prošle godine našli dva zuba. Tvrdi se da su ovi fosili stari pola milijuna godina u doba kad su u tim krajevima živjeli i glodari koji su danas izumrli. Je li riječ o zgrbljenom, dlakavom čovjekolikom majmunu? Mislim da je odgovor veoma jasan, nije. Kad smo razmotrili naše prve analize kostiju koristeći se kompjuterskom tomografijom, shvatili smo da je riječ o čovjeku koji je za života imao vrlo raznoliku aktivnost. Iz ostataka smo uspjeli vidjeti da je riječ o krupnom pojedincu, zato smo i pretpostavili da je to bio čovjek, samo na osnovi čiste veličine njegovih kostiju, i moguće je da on bio prilično taman, ali pogrbljen. Ne, uopće nije bio pogrbljen. Riječ je o tjelesno jakoj osobi. Takva bića već bi bila pri vrhu zamišljenog evolucijskog drveta, smatrali bismo ih završnicom životinske hijerarhije. Dlakavi? Moguće je da su bili pomalo dlakavi, ali pogrbljeni? Ne. Prvi čovjekoliki majmun čovjek koji je otkriven bio je neandertalski čovjek, opisan kao pogrbljen, dlakav zvijer s toljagom u ruci. Kako je tijekom godina otkrivano sve više kostura, uvidjelo se da je neandertalac doista čovjek s mozgom koji je veći od našeg i čovjek profinjene kulture. Ti su ljudi imali ovaj dvostruki luk obrva iznad očiju. To je vrlo dojmljiva značajka i podrazumijevalo se da su se ispod tog jakog luka nalazile oči. Brada doslovno ne bi postojala, sredina lica bila bi izvučena. Tijelo tih bića trebalo bi biti kratko i široko, s dosta mišića. Ovdje vidimo repliku neandertalskog čovjeka iz La Fera u Francuskoj. Mozak tog čovjeka je vrlo velik, veći od prosječnog mozga današnjih ljudi, s karakterističnim dvolučnim obrvama neandertalca, velikim nosom i prednjim zubima. Tijelom okruglog oblika jasno možemo vidjeti da je riječ o čovjeku koji hoda uspravno, nema povijena koljena, a ruke mu se ne vuku po zemlji. No, uza sve to, riječ je o biću koje se prilično razlikuje od bilo čega živog na današnjem planetu. Evolucionisti priznaju da ne postoji jasna progresija od ranog čovjekolikog majmuna prema suvremenom čovjeku, ali oni ne postavljaju pitanja o pretpostavci da se evolucija ipak nekako dogodila. Paleoantropolozi koji izučavaju ljudske fosile mogu dovesti svoju karijeru u pitanje, kao i svoj znanstveni rad, ako ne prihvate službeni evolucionistički model o porijeklu čovjeka. Jedan stručnjak o ljudskim fosilima na Minhenskom sveučilištu usudio se ne složiti se sa službenim tumačenjima.